Velika želja nam je bila da povodom 50 godina od osnutka sveučilišta u Splitu i mi damo svoj obol, s obzirom da ipak Hajduk je poznat po tome da su osnivači bili studenti. Prema tome ta akademska krv teče u našim venama i ovo je prava prilika da Hajduk u ovoj godini napravi novu kampanju. Kampanja se zove Hajduk College. I ovo je zapravo samo početak. Počinjemo sa jednim znanstvenim dijelom, sa panel predavanjem Erasmus prije Erasmusa, kako bi pokazali koliko je i nekad i sada jako važna ta razmjena i znanja i kultura i u konačnici sigurno bi balon došao u Split, ali pitanje je bili baš 1911. ili možda malo kasnije da naši studenti nisu bili u pravo vrijeme na pravom mjestu. Ovo je jedinstveno događanje, dvije velike institucije, dva nosiva stupa našeg grada i Dalmacije. Jedan je intelektualno, znanstveno i nastavno središte velikog dijela Hrvatske i ove godine slavi svoj 50. rođendan, a drugi je odavno nadrastao okvire nogometnog kluba i uzvisio se do razine simbola. U ovoj cijeloj priči povezali smo se i sa Češkim tehničkim sveučilištem. To je sveučilište na kojem su upravo studirali naši studenti tada. Danas na panelu jedna od gošći će biti profesorica sa tog fakulteta, a ujedno i napravit ćemo i stipendijsku priču u kojoj ćemo neke od naših studenata stipendirati upravo za odlazak preko Erasmusa na to sveučilište. Ishodište te povijesti su studenti, ishodište te povijesti je Prag, gdje su naši osnivači, Hajdukovi osnivači, studirali i odakle su donijeli prvu nogometnu loptu i odakle su donijeli pravila nogometne igre. Nakon toga, naravno, nakon ovog znanstvenog dijela, popodne malo sporta i zabave, prije svega turnir u malom balunu, šta će Hajduk drugo organizirati nego mali balon, pub kviz na temu Hajduka i onda navečer u večernjim satima imamo promociju kolekcije College. Iskoristili smo isto jednu jako zgodnu stvar za 100 godina Hajduka. Saša Antić je napisao pismo Dišpet koja upravo govori o tim počecima, pa ćemo evo upravo i tu kolekciju prezentirati kroz jednu plesnu točku koju će na tu pjesmu se izvesti i u planu nam je još naknadno snimiti spot na pjesmu. Imamo još jednu malu stvar koja će postati velika, a to je promijeniti ploču u fleka. Ploča je trenutno oštećena, tako da je ideja da novu ploču napravimo i da završimo tu neku lijepu priču i sa tim simboličnim činom.